U nastavku ćemo pogledati internacionalni sajam koji smo posjetili. 35. održan je u Skenderiji. Pogledajte evo kako je to izgledalo. Jučer je završen 35. internacionalni sajam knjige. Na sajmu, koji je odavno stekao reputaciju najveće i najznačajnije manifestacije posvećene autorima, knjigama i čitaocima, bili su i vogošćanski pisci. U okviru ovogodišnjeg 35. internacionalnog sajma knjige u Sarajevu, u izdanju Udruženja za promociju patriotskog muzičkog stvaralaštva To se pamti iz Sarajeva, izašla je i moja knjiga I pjesmom se Bosna brana. Radi se o projektu koji malo značajnije pokušava osvijetliti rad i aktivnost brojnih estradnih radnika koji su u vrijeme agresije na Bosnu i Hercegovinu, kada su na ovaj grad padale granate, oni svojom pjesmom i svojim aktivnostima radili na jačanju borbenog morala boraca armije Republike Bosne i Hercegovine. Zbilja je svaki dan sajam vrlo posjećen, a srce mi je naravno puno kada satima pripovjedamo, kada se izmjenjuju različite grupe djece različitih uzrasta. Također dolazila su mi dječica koja su govorila, mi smo ovdje bili s vrtićem, a sad su školarci, i kada čovjek vidi da je napravio nekakvu tradiciju od onoga što radi, da se djeca rado vraćaju i pamte, onda je to i potvrda da naš rad i naše ulaganje ima smisla, a zbilja je lijepo vidjeti ovoliku gužvu oko knjiga, vraća onu nadu da kultura čitanja i slušanja živi unatoč ovom vremenu multimedijalnosti, ekranizma i svega onoga što naše mališane okružuje često na njihovu štetu. Uživam zaista družići se sa djecom, potencijalnim i malim čitateljima, tako da evo, vikend je, pa ima lijepo i posjećen sajam zaista, i puno dragih prijatelja sam vidjela na sajmu već. Koliko vas evo raduje kao učiteljicu prvenstveno, a i autor samih knjiga, što vidite da su ipak ima zainteresovani za sama djela, bilo koje djelo? Da vam kažem, itekako me raduje, nekako osjećam i ja da sam na neki način doprinijela makar tu jednu kapljicu u okean spustila. Djeca zaista vole da čitaju, raduje me to što djeca prepoznaju moja djela, prepoznaju naslovne strane, što djeca pitaju, što djeca pitaju kad ću doći u njihovu školu, u njihov vrtić, prepoznaju da sam bila u vrtiću, govore o knjigama koje su pročitali, puno ih je od jutros reklo da su se uključili, da su postali članovi školske biblioteke, tako da je to zaista, ovo nije samo promocija knjige, nego promocija čitanja, navike čitanja, koja je izuzetno važna u tom životnom dobu. Ove godine sajam su posjetili mnogi ljubitelji pisane riječi. Za najmlađe je bilo mnogo zanimljivog programa i knjiga. I mališani iz Vogošće bili su tu, neki od njih podijelili su sa nama, volili posjećivati ovakve sajmove i volili knjige. Želim da malo gledam ovo i da sakupljam IQ. Došla sam da kupim neke knjige. Voliš li čitati knjige? Da. A voliš više fudbal ili čitati knjige? Pa ne znam. Isto, je li tako? Pa da. Ovo je bila savršena prilika za sve da pronađu neku od svojih omiljenih knjiga i štiva. Ponosni smo i na činjenicu da su svoja djela upravo ovdje promovisali naši Esit Muračević, Lidija Sejdinović i Amir Misirlić, a svojim djelima najmlađe obradovali su Elmira Helač-Mekić i poznati čikopisac.